Umoran od svega, u smrt mi se žuri, jer videh zaslužnog kako bedno prosi i nitkova što se bogato kinđuri i odanost kako poniženja snosi i zlatna odličja o pogrešnom vratu i savršenstvo u blatnom beščašću i device silom predane razvratu i snagu straćenu nesposobnom vlašću i umetnost kojoj moćnik uzde stavlja i zločince kako vladaju dobrotom i mračnjaštvo kako mudrošću upravlja i kako iskrenost smatraju prostotom. Skrhan, spokojnoj smrti ću se dati. Od njeme tek ljubav može sačuvati.